Hitne fraze na srpskom jeziku. Hitna pomoć. Upomoć. Zovite hitnu. Zovite policiju. Požar. Stani. Trebam pomoć. Trebam doktora. U bolnici. Boli me. Ne mogu disati. Alergičan sam na. Gdje je bolnica? Pozlilo mi je. Policija. Opljačkali su me. Imao sam nesreću. Izgubio sam se. Ne razumijem. Govorite li engleski? Zovite ambasadu. Važni brojevi. 112 112 122 124 123 194 192 193